Poštovani gledatelji, vrijeme je za dnevnik Osječke televizije. Danas donosimo. Tvrđa će uskoro dobiti potpuno novi izgled. Za nekoliko mjeseci počinju radovi teški 70 milijuna kuna koji će promijeniti prilično zapušteni izgled stare gradske jezgre. Potpisani ugovori za uređenje desne obale rijeke Drave, trećoj podionici spoja Gornjogradske i Donjogradske šetnice, vrijedni 33 milijuna kuna. 110 milijuna eura od početka iduće godine bit će na raspolaganju mikro, malim i srednjim poduzetnicima kroz kreditnu liniju krediti za rast i razvoj. 55 milijuna kuna osigurano iz fondova Europske unije za obnovu i rekonstrukciju najpoznatijih veduta Tvrđe. Ovu izvrsnu vijest potvrdili su ministar regionalnog razvoja i fondova Europske unije Tomislav Tolušić i osječki gradonačelnik Ivan Brkić, koji su obišli lokacije na kojima već za nekoliko mjeseci počinju radovi teški 70 milijuna kuna, koji će stubokom promijeniti dosadašnji prilično zapušteni izgled stare gradske jezgre. Projekt obnove stare jezgre grada Osijeka težak 60 milijuna kuna, od kojeg 55 milijuna dolazi iz EU fondova, podijeljen je na dvije faze. Prva će obuhvatiti rekonstrukciju samostana Svetog križa, zgradu Bösendorfove 2, donju oružarnicu, odnosno Vegu, bastion, utvrdu Kronberg i Hornberg, odnosno vanjski obrambeni prsten, a u drugoj fazi rekonstruirat će se i obnoviti Trg Vatroslava Lisinskog, te zgrada pekara, odnosno nekadašnji Caritas. Mi smo zapravo predali projekt koji je cjelokupna dokumentacija, uključujući i namjenu tih objekata. Odlukama se nadamo, pozitivnim vrlo skoro, i na taj način započinjemo velike rekonstrukcije zahvata u Tvrđe. Pozitivan odgovor ministra regionalnog razvoja i fondova Europske unije Tomislava Tolušića nije trebalo dugo čekati. Obilaskom lokacije u društvu gradonačelnika potvrdio je kako je upravo kvalitetna priprema dokumentacije koju su odradile službe grada Osijeka doprinijela prihvaćanju ovog projekta. Ono što moram apsolutno pohvaliti, to je da grad Osijek ima spremnu dokumentaciju i za ostale faze, za dobar dio ostalih faza. I moram također naglasiti da će uskoro grad Osijek dobiti i još jednu odluku Ministarstva regionalnog razvoja o financiranju projektne dokumentacije za ostalih pet objekata koje mislimo financirati kroz EU fondove. Sredstva pripremljena za obnovu Tvrđe vrlo brzo će se prebaciti na račun grada Osijeka, nakon čega slijedi početak radova. Gradonačelnik Vrkić posebno je apostrofirao zasluge ministra Tolušića, koji se osobno založio za oživljavanje do sada vrlo derutnih dijelova osječkog baroknog bisera. Sve to skupa ne bi se moglo napraviti da nije sjajnih prijatelja ministara, među njima gospodin Tolušić. Ja u priliku koristim da se zahvalim njemu, a pristojnost mi nalaže da se zahvalim i HDZ-u, jer u njegovo vrijeme, pod njegovim nadzorom, sve ovo skupa je dakle odrađeno. Bez obzira hoće li neko prigovoriti, mene to ne zanima, ja nisam u kampanji, ja sam imam obvezu da svaku stvar nazovem pravim imenom. Hvala Tomislave, hvala Vladi, hvala vam što ste pripomogli da Osijek napokon dobije ono što zaslužuje, a to je za ono što je dao u ratu, da mu ova vlada vrati u miru. Spašavamo, zahvaljujući odličnom projektu grada Osijeka i inicijativi gradonačelnika Vrkića, spašavamo srce grada Osijeka, ja bih rekao i srce Slavonije, Osječku Tvrđu od propadanja. Ima tu puno objekata koji su uređeni, ali također puno onih koji nisu uređeni. Pravi novci dolaze zapravo u srce Osijeka i imat ćemo i turističku atrakciju u gradu Osijeku, ali nešto će biti definitivno korist svih građana grada Osijeka i vjerujem zapravo i ukras grada, ne samo grada nego i cijele Slavonije. Ovaj megaprojekt, osim što će vizualno uljepšati osječke vedute, ponudit će i niz sadržaja koji će turizam grada dići na sasvim novu razinu. Zgrade za koje smo predali projektiranje će biti miks javnog i privatnog. Naravno da već imamo zainteresiranih privatnih osoba koje žele i tvrtke koje žele razviti različite djelatnosti ugostiteljstva, smještaja, niz kulturnih sadržaja, suvenirnice, knjižare, trgovine malim autohtonim proizvodima, znači različiti sadržaj kakve zapravo Tvrđa sada nema. Vrlo važan segment je i obnova Trga Vatroslava Lisinskog, za koji je planirana temeljita rekonstrukcija koja će uključivati izmještanje automobila koji se danas parkiraju na vrlo neuglednoj i često blatnjavoj površini. Trg sam je projektiran definitivno za pješačku zonu, znači to je mjesto koje će imati javnu pozornicu, bit će mjesto susreta građana i mjesto na kojem će se moći odvijati mnoge manifestacije, jer je samim svojim volumenom, odnosno površinom, toliki.
i definitivno na njemu nije predviđeno parkiranje. Za parkiranje planiramo neka druga rješenja. Zaključak je da je upravo povlačenje sredstava iz fondova EU model kojim se može ostvariti niz kvalitetnih projekata za koje donedavno jednostavno nije bilo novca. Planirani početak radova u tvrđi očekuje se već ove jeseni. 110 milijuna eura od početka iduće godine bit će na raspolaganju mikro, malim i srednjim poduzetnicima kroz kreditnu liniju Krediti za rast i razvoj. Riječ je o dugoročnim kreditnim linijama s rokom otplate od 12 godina, koji će zahvaljujući danas potpisanom ugovoru sa HBOR-om biti s vrlo povoljnom kamatnom stopom. Kada se spomenutom iznosu eura dodaje još toliko sredstava s kojima će sudjelovati poslovne banke, dolazi se do zavidnih 220 milijuna eura. Potpis na odluku o povjeravanju provedbe financijskog instrumenta Krediti za rast i razvoj zajamčio je mikro, malim i srednjim poduzetnicima kreditiranje povišeno povoljnim uvjetima, s obzirom da je posao prepušten Hrvatskoj banci za obnovu i razvitak. Sa ovim današnjim projektom zatvaramo jednu uspješnu priču u sektoru poduzetništva. Do sad smo našim poduzetnicima plasirali bespovratna sredstva iz EU fondova, sad im još uz to dajemo i kreditne linije i onima koji koriste EU fondove, ali onima i koji ne koriste. Znači, ova linija će biti za mikro, male i srednje poduzetnike, kamata 2-3% uz dio sredstava koji se mogu koristiti za obrtna sredstva, rok otplate do 12 godina. Sve to poduzetnici mogu kombinirati s jamstvima iz EU fondova i spomenutim bespovratnim sredstvima, tako da su im ovime omogućeni jeftini izvori financiranja. Kao dobar primjer svega toga ministar je naveo osječku zonu Nemetin, izgrađenu europskim sredstvima, te jednog od poduzetnika koji je za pokretanje iskoristio bespovratna sredstva, a za daljnja ulaganja na raspolaganju mu stoji upravo ovaj instrument nazvan Krediti za rast i razvoj. Na raspolaganju nam je 110 milijuna eura plus još 110 milijuna eura od poslovnih banaka, znači ukupno 220 milijuna eura. Naravno, kako se krediti vraćaju, kako se taj novac ponovo akumulira, mi ćemo ga, odnosno HBOR, ponovo plasirati na tržište, tako da je to jedan reverzibilan ciklus, znači neće biti samo tih 220 milijuna eura, nego naravno puno, puno više kroz protek vremena kako se novce budu plasirali nazad. Na potezu je sada Hrvatska banka za obnovu i razvitak koja se može pohvaliti kako je prošla godina bila rekordna po broju odobrenih kreditnih zahtjeva. I ono što možemo sa ponosom naglasiti da je zapravo u tim odobrenim kreditnim zahtjevima se gotovo 94% odnosilo baš na male i srednje poduzetnike. Evo, od tuda je zapravo, to je jedan od važnih razloga zašto je i Ministarstvo regionalnog razvitka i fondova EU upravo i ovu ključnu ulogu poklonilo, znači, Hrvatskoj banci za obnovu i razvitak. Drugi je razlog, dodala je JUS, vrlo dobra suradnja HBOR-a sa europskim institucijama, ali i uspješnost u privlačenju sredstava iz europskih fondova. Mi smo zapravo sad u vrlo visokoj fazi pripremnosti. Kao što ste vidjeli, danas nam je uručena odluka u kojem ćemo mi definitivno primjenjivati financijski instrument Krediti za rast i razvoj. Ono što nas očekuje u budućem razdoblju, i to do konca ove godine, i potpisivanje sporazuma, a onda sama primjena se očekuje zaista početkom godine. Ministar je rekao kako je ovo potpisivanje odluke namjerno organizirano u Osijeku. Uvjeti će biti tako složeni da će zapravo, nadam se, velika većina sredstava doći upravo u Slavoniju i u ostala nerazvijena područja, jer sa ovim sredstvima, kao i sa sredstvima iz EU fondova, želimo financirati naša manje razvijena područja, jer to i je poanta zapravo EU fondova, ne financirati one koji su razvijeni, nego financirati one koji se trebaju tek razviti. Ista očekivanjima i osječki gradonačelnik Ivan Vrkić, koji pozdravlja svaku inicijativu koja će poslužiti kao vjetar u leđa osječkim gospodarstvenicima. Na ovaj način zapravo stvaraju se nove mogućnosti za uspješniji razvoj, za veće zapošljavanje, za veću proizvodnju, i to je ono što Hrvatskoj je više nego nasušna potreba. Tako da zapravo ove inicijative, bez obzira što se nalazimo u vrijeme prije izbora, su daleko važnije i dugotrajnije nego što traju sami izbori. Poduzetnici će ove kredite moći koristiti za osnivačka ulaganja, investicije u zemljišta i građevinske objekte, opremu i uređaje, ali i druge aktivnosti. Simbolično na kompi usidrenoj na sredini Drave, generalni direktor Hrvatskih voda Zoran Đuroković i gradonačelnik Osijeka Ivan Vrkić potpisali su ugovore o sufinanciranju izvođenja radova na uređenju desne obale rijeke Drave, te o izradi projektne dokumentacije i izvođenju radova na zacjevljenju kanala Crni Fok. Ugovor s Hrvatskim vodama potpisao je i zamjenik gradonačelnika Vukovara Marijan Pavliček za izradu novelacije i dopunu idejnog glavnog i izvedbenog projekta regulacije desne obale Dunava, kao i uređenje šetnice.
Korak po korak, više desetljetni san Osjećana o spajanju Gornjoj i Donjogradske šetnice sve je bliži ostvarenju. Značajan je u tom pogledu svakako i današnji dan, jer su potpisom na ugovor osigurana sredstva za izvođenje radova na trećoj dionici. Prvu smo pri kraju, 10 milijuna je koštala ova 33, a sveukupna investicija na spajanju Gornjeg i Donjeg grada, dakle šetalište i utvrđivanje obale utvrde, iznosi negdje oko 117 milijuna kuna. Ovo danas je rezultat jednog izvrsnog i kontinuiranog dobroga odnosa između Hrvatskih voda i grada Osijeka. Odnosa koji pokazuje da se kroz dobru suradnju i zajedničke ciljeve svaka kuna može kvalitetno iskoristiti. Želimo pokazati zapravo s onim kunama s kojima raspolažemo, možemo ih višestruko uvećati njihovu vrijednost upravo na ovaj način. Da osim stabilizacije obale i obalnog pojasa i osim pružanja sigurnosti naših građana, istovremeno ponudimo mogućnost nadogradnje šetnica. Prvenstveni cilj Hrvatskih voda u ovome projektu jest izgradnja kvalitetnih obaloutvrda za sprječavanje štetnog djelovanja voda, a riječ je o projektu kojeg u Donjem gradu jedva čekaju. Već evo i sadašnjim radovima na kanalizaciji već će se spriječiti i onemogućiti ulazak poplavnih, odnosno oborinskih voda u dvorišta naših sugrađana. Isto tako na ovaj način trajno će se stabilizirati obaloutvrda, pomaknut će se obaloutvrda prema rijeci Dravi, stvoriti koridor za šetnicu, tako da apsolutno vizura ovog Donjeg grada će se promijeniti. S obzirom da čitav projekt spoja šetnica iznimno velik i zahtjevan, podijeljen je u nekoliko faza, od kojih je prva pri samome kraju, ona između cestovnog i željezničkog mosta. Dinamički plan, negdje predviđeno do 4. mjeseca sljedeće godine, prva faza, to je između dva mosta. Druga faza bi krenula, možemo odmah nakon što protekne rok sada, dakle 15 dana, raspisati natječaj za izvođača i početi raditi, ja se uzdam, najkasnije do kraja godine ili početka sljedeće godine tu treću fazu, a to je od Kožare do Vrbika. I zatim ide ona koja je najvažnija, a to je tranzit ispod tranzita, to je druga faza koja je negdje isto na razini od nekih 800 metara. Najzahtjevnija će biti ta faza koja se proteže ispod osječkog KBC-a, što građevinski, što financijski. Moramo se potruditi da osiguramo novce, ne moramo odmah sve izgraditi, ali moramo znati kako ćemo i kojim putem idemo. Naravno da mislim da više ne postoji niti manja mogućnost da neko zaustavi gradnju šetnice. Svi zajedno bit ćemo toliko odgovorni kad smo započeli ove dionice da ćemo i tu dionicu negdje ispod Kliničkog bolničkog centra Osijek također izgraditi, spojiti sve na zadovoljstvo naših sugrađana. Recimo kako je ovom prigodom potpisan ugovor s gradom Vukovarom za izradu novelacije i dopunu idejnog glavnog izvedbenog projekta regulacije desne obale Dunava, kao i uređenje šetnice od ušća Vuke do Vučedola. Završna konferencija dvogodišnjeg međunarodnog projekta uređenja javne turističke infrastrukture u barentskom mjestu Batina Dunavski pogled održana je u novouređenim prostorijama turističke zajednice općine Draž u sklopu memorijalnog kompleksa Batinska bitka. Projekt vrijednosti oko 8,2 milijuna kuna u gotovo 99% obimu pokriven je iz fondova EU. Uređenje javne turističke infrastrukture u barentskom mjestu Batina Dunavski pogled bio je među ukupno 150 apliciranih i jedan od samo 14 odobrenih projekata u Hrvatskoj u sklopu programa Regionalna konkurentnost 2007. do 2013. Projekt je započeo 26. rujna 2014. a zaokružen je završnom konferencijom u novouređenim prostorijama turističke zajednice općine Draž u sklopu memorijalnog kompleksa Batinska bitka. Dunavski pogled uređenje javne turističke infrastrukture u mjestu Batina započeo je 26. rujna 2014. godine. Financiran je sredstvima iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Sa stopom od 98,47%, dakle udio tog fonda i svega 1, nešto evo, udio općine. Evo. Cilj projekta je bilo urediti ovu osnovnu javnu turističku infrastrukturu, trg u mjestu Batine. Trg se naslanja praktički na pristanište uz riječne kruzere koje je otvoreno iste godine. U sklopu projekta obavljena je temeljita rekonstrukcija glavnog trga Slobode u Batini te sanacija lokalne pristupne ceste i pripadajuće energetski učinkovite javne rasvjete do memorijalnog kompleksa Batinska bitka. Uređena je i osvjetljena i pješačka staza od centra Batine do memorijalnog kompleksa, uređeno je parkiralište i javni sanitarni čvor. Doista je značajan za općinu Draž, ali je značajan, mogu odgovorno reći, za cijelu Baranju i cijelu Osječko-baranjsku županiju. Jer praktički ovo je jedan novi ulaz u Baranju,
preko Dunava, preko ovog pristaništa na ovaj trg, novu infrastrukturu turističku se nastavlja, jer doista ono je bilo neprimjereno da gosti kad dođu kruzerima ovdje vide onako neuređeno kako je to bilo. Danas doista se možemo pohvaliti, podičiti s ovime. Ovaj projekt vrijedan preko 8 milijuna kuna koji je financiran iz strukturnih fondova. Sve pohvale općini Draž i turističkoj zajednici svim partnerima na projektu što su uopće došli na ovako dobru ideju. Uređen je znači trg, napravljena turistička infrastruktura, javna rasvjeta, ceste. Baranja kao turističko središte Slavonije ima puno svojih potencijala. Do sad se razvijala i s ovakvim projektima će se razvijati još i više. Ovo su indirektno i nova radna mjesta, nadamo se više turista i sve ono što već možemo napraviti sa tim projektima. Projekt vrijednosti oko 8,2 milijuna kuna u gotovo 99%-tnom obimu pokriven je iz fondova Europske unije. Snažan je to vjetar u leđa turističko-ugostiteljskom oporavku i daljem razvoju Baranje. Nakon dvije godine uspjeli smo, kažem, ispoštivati i rokove i kvalitetu i čak ostvariti sve zacrtane, znači te planirane građevinske zahvate sa nekih milijun kuna uštede. Jel? Tako da putem javne nabave smo uspjeli, kažem, realizirati to. Doista sam optimističan i vjerujem da ćemo i u narednom periodu, u narednim godinama imati još ovakvih sličnih projekata. Od uređenja batinskog pristaništa na Dunavu broj pristalih kruzera u stalnom je porastu. Tu prošle godine je stalo 38 kruzera, ove godine je najavljeno 48, pola tog broja i više je već pristalo, tako da je frekvencija turista na ovom mjestu izuzetno visoka. Razvoj cikloturizma također i svih ostalih selektivnih oblika turizma je u ekspanziji, tako da je ovaj projekt dakle u skladu sa svim tim pokazateljima, sa svim tim trendovima. U sklopu projekta Dunavski pogled napravljen je redizajn internetskih stranica općine Dražanjene turističke zajednice, koje sada uz hrvatski imaju engleski i njemački preglednik sadržaja, a prilagođene su mobilnim telefonima i svim vrstama preglednika. Predstavnici Matice umirovljenika Osijek obilježili su 70. obljetnicu postojanja. Ovo je udruženje umirovljenika među najstarijima u Hrvatskoj. Nakon osnutka središnje zajednice u Zagrebu, ogranak u Osijeku osnovan je 15. kolovoza 1946. dok danas diljem Osječko-baranjske županije imaju 21 ogranak udruge i 11.000 članova. Udruge umirovljenika mogu odigrati veliku ulogu u životu starijih osoba. Biti članom udruge na neki način jamstvo protiv usamljenosti, s kojom se mnogi danas u trećoj dobi susreću. Da su potrebni i da ih zajednica treba, poruka je Matica umirovljenika, koju šalje starim ljudima već 70 godina. Time spada u ponajstarije udruge toga tipa. Evo proslavljamo 70 godina postojanja Matice i rada Matice u gradu Osijeku. Matica je osnovana 25. travnja 1946. u Zagrebu, a već 15. kolovoza 1946. u Osijeku. Znači, evo sada je puni 70 godina našega rada i djelovanja. U Matici umirovljenika istaknuli su povodom 70. obljetnice kako su socijalno-humanitarna udruga koja nastoji uvijek pomagati najsiromašnijima. No bez obzira na socijalni status, potreba za prihvaćanjem usađena je svim ljudima, zbog čega se društveni sadržaj ovdje brižno osmišljavaju. Najveća je stvar u tome da dobiju ljubav ovdje u našoj Matici. Oni se druže, upoznaju se, nisu na terenu ni zajednici ni djeci, a kažem dolaze i djeca njihova ovdje i sretna su kad kažu da imaju se gdje zadržavati. Evo, mi smo taj dnevni oboravak sad godinu dana otvorili, ja ne znam koliko je prošlo, 5000 sigurno umirovljenika, svaki dan čitaju časopis, radimo razne radove, imamo ručne radionice, imamo slikarstvo, imamo tjelovježbu, što je najbitnije što smo ishodovali. Matica umirovljenika nekada je bila jedina udruga za treću životnu dobu u Osijeku, pa su i dotacije lokalne samouprave bile veće. Ali i sada lokalna samouprava pomaže u pokrivanju primjerice režija, što im i jeste najveći izdatak. Grad je na službu umirovljenicima i grad je dosta davao za umirovljenike. Danas isto u svojim mogućnostima dobijemo. Nekada je Matica bila jedina udruga u gradu Osijeku i imala je više mogućnosti i pomoći ljudima treće životne dobu. Sad se to nešto malo smanjilo, ali opet hvala gradskoj upravi, programu za socijalu i skrb i županiji da nam pomognu, barem u režija, jer mi imamo vlasništvo ove zgrade u našem Matica. Režije su strašne, hladan pogon je velik. Njima ćemo najbolji način uzvratiti ako vodimo računa o svojoj državi i svom društvu i
da u tim uvjetima u svakom slučaju nikad ne zaboravimo ono što su oni dali za Hrvatsku, a s druge strane da svoju starost prožive u mirnim uvjetima, a to moraju raditi udruge, ali isto tako i cijela država, i sa ponosom govorim i grad Osijek. Često puta u raznim potrebama članovi Matice nastoje sami doprinijeti uređenju primjerice prostorija, a u njihovim raznim angažmanima svjedoče i fotografije koje pokazuju vedru i snažnu stranu treće dobi. U Osijeku su počeli 8. dani prvog hrvatskog piva, drugu godinu za redom ova manifestacija otvorena na središnjem Osječkom trgu. Odlična zabava uz vrhunsko pivo održava se od 7. do 17. rujna, a Osijek postaje centar najboljeg pivskog provoda. Pivo se u Osijeku na tvornički način proizvodi od davne 1664. a velikoj tradiciji u časti ove se godine 8. puta za redom održavaju dani prvog hrvatskog piva. Ove godine napravljen je i dodatni iskorak za sve pivoljupce. Već nama davno svima poznato da je to vrhunska zabava uz vrhunsko pivo i ove godine smo obogatili malo ponudu sa, znači osim tamburaša, udoveli smo neka zvučnija imena kao što su Jole, Željko Bebek i Marijan Ban. To je nešto novina za razliku od prijašnjih godina. Ja smatram da, znači, znamo da neće faliti da vrhunske zabave u tom šatoru. Drugu godinu za redom ova manifestacija otvorena je na središnjem Osječkom trgu. Jer svima nam je poznato da je grad Osijek koljevka pivarstva u Hrvata i to je nešto čime se mi moramo ponositi, jer Osječka pivovara i Osječko pivo je dio ovoga grada, a grad je dio nje, i zato je ovaj centralni gradski trg, trg Ante Starčevića, najpozvanije mjesto kako bi se svečano otvorili dani piva. Dani prvog hrvatskog piva već 8 godina predstavljaju vrhunsku zabavu za sve ljubitelje najstarijih piva u Hrvatskoj. Za sve posjetitelje ove su godine pripremljene i brojne pogodnosti poput jeftinijih povratnih karti do Osijeka kao i samog smještaja u gradu. Želja nam je da što više ugostitelja restorana grada Osijeka se također pridruži manifestaciji i da nude svoje proizvode svakodnevno, a posebice za dane piva. I kao što slogan kaže, Osijek voli Osijek, ovo vezano za nogomet, tako da možda i Osječani vole Osječko. Istaknuto je kako upravo Osječko prvo hrvatsko pivo može biti okosnica za razvijanje dodatnih turističkih sadržaja. Želja nam je naime da ta tradicija koju grad Osijek ima, povijest pivarstva, prvo hrvatsko pivo, zaista bude značajan turistički i ugostiteljski brend grada na Dravi, jer tu baštinu naprosto moramo iskoristiti još više. U sve čestite organizatorima, turistička zajednica daje podršku i promotivno i u poslovnom povezivanju određenih subjekata koji se bave turizmom. Ove godine za sve posjetitelje pripremljena je jedna pivarska novina. Možete uživati u nefiltriranom i nepasteriziranom pivu kao novina. Jedan mali dio koji smo odvojili za Beer Garden, znači to je malo kao jedna ljetna terasa gdje ćete moći uživati u našim vrhunskim proizvodima. I pozivam sve građane grada Osijeka, Osječko-baranjske županije i šire da i ove godine, kao što su i do sad, budu ambasadori osječkog piva, da se ponose tradicijom koju imaju u ovoj gradu i u ovoj županiji, i također i da nas posjete na našim danima piva kako bi se jednostavno uveselili, jer dani piva su puno bolji dani. Sutra nas očekuje djelomice sunčano vrijeme uz promjenjivu, no ponajviše umjerenu na oblaku. U kopnenoj će Hrvatskoj puhati slab do umjeren istočni i sjeveroistočni vjetar. Jutarnje temperature zraka na kopnu će biti između 12 i 17, dok u najtoplijem dijelu dana kopnene predjele očekuje do 25 celzijevih stupnjeva. I bilo je to sve u Dnevniku Osječke televizije. Lijep vam pozdrav i ostanite uz naš program.